Katolkinja na papiru. Sklonite se, evo katolkinje. Čuvajte se, evo katolkinje. Iako je uz tu lijepu glavu uvijek slijedila i vjeru pravu. Barem na papiru to je ono što riječi razuma broje. Vjera divna od otaca, prenesena od svetaca. Upozorit ću te da njen žrvanj ne zabolite kao nakovanj. Kad tišinu će tebi davati, istinu u oči neće pogledavati. U zvuku zvona crkve je vjera. U nju, hvala Bogu, istina tjera. Kad katolkinja uđe, ponizno ljubi, al njena poniznost se vani izgubi. Inteligentna i sva je duboka, al ne i laž iz njenog oka. Kad se smješka, tad glumom prebiva, no ne sluti da u duhu mi Gospod otkriva. Ne vjeruj ništa toj katolkinji. Čućeš priče, čućeš bajke, osmijehe čućeš, slatke riječi. Mislit ćeš da mali je veći. Mislit ćeš da ljubav bi mogao steći. Mislit ćeš da k tebi bi mogla prijeći. Ali ona traži tijelo svijeta. Njoj prvo nije milosrđa meta. Gledaj retke kako priču tvori. Gledaj što 2 i 2 zbroji. Pogledaj milosrdno Božje lice i makni se od prijetvornice.